Nikada nije prekasno, ali isto tako prerano u sport uhvatiti se fakultetskog obrazovanja. Često je to područje gdje nam upravo fali kvalitetnih i stručno obrazovanih ljudi kako bi se popratio sportski dio koji bez sumnje imamo. Rezultati, talenti u svim sportskim granama, pa da tu onda dodamo i kvalitetan menadžment. Sa ciljem i željom da studentima omogući vrhunsko obrazovanje, potičući njihovu kreativnost, odgovornost i timski rad, upravo Visoka škola Aspira djeluje još od 2008. godine. Aspira je ipak prepoznata kao jedan brend, kao jedna obrazovna institucija visokoškolska koja ima svoje ime, ima svoju težinu i to su studenti ne samo iz Zagreba, nego studenti iz cijele Hrvatske, iz Istre, Slavonije, Međimurje, tako dalje, prepoznali. Evo, tako da jednostavno htjeli smo da i oni imaju prilike studirati kod nas u Aspiri, što ne znači da nemaju mogućnost naravno doći i u Split. Ono što smo vidjeli, puno poznatih sportskih sportaša, sportskih lica, ali onih koji to nisu, isto tako žele ići na sportski menadžment. Naravno, znači sportski menadžment za upisati studij nije uvjet da je neko sportaš, da pače, puno više studenata koji nisu sportaši. Tako da, evo, drago mi je da možemo krenuti u novu akademsku godinu. Svakako ćemo povezati studente ne samo iz Zagreba i Splita, nego i svih dijelova Hrvatske, koji to žele. Imamo odlične odnose sa poslodavcima, sa visokoškolskim institucijama u Švicarskoj, ali i drugim zemljama. Moram posebno spomenuti ovaj dio koji se tiče Švicarske, znači svi naši studenti imaju priliku da studiraju nakon što završe Aspiru u Montreau na Swiss Education Group. Ono što se isto ističe kod Aspire je taj praktični rad kojem dajete jako puno pozornosti. Znači Aspira je jedina institucija koja je uvela obveznu studentsku praksu od prve godine i to se pokazao kao pun pogodak. Jer onda studenti itekako mogu vidjeti, mogu osjetiti što se događa zaista na tržištu rada i koje su potrebe samih poslodavaca. U sportaše i trenere nedostajali su nam školovani sportski menadžeri, odnosno obrazovane osobe koje će znati na najbolji mogući način upravljati sportskim organizacijama. Na taj način osigurala bi se sredstva i uvjeti za rad sportaša koji onda ne bi tako brzo odlazili u druge sredine jer tamo imaju bolje uvjete za rad i postizanje vrhunskih rezultata. Mi smo sa Aspirom počeli raditi već evo prije 3-4 godine i zaista u svake godine vidimo napredak u Aspirinom programu, vidimo napredak i u ljudima koji izlaze i zaista nam je zadovoljstvo biti dio tog ekosustava. Jako je bitno da mladi ljudi znaju što mogu ponuditi, da znaju da žele biti aktivni i raditi i da imaju želje napredovati iz dana u dan i biti na jednom području rada koje je jako kvalitetno kao što je sportski menadžment. Ono što smo čuli danas od jednog od polaznika, kaže evo na vrijeme, ono dok sam još u punoj snazi, izabrao sam fakultet kako ne bi tamo negdje u 34. i 35. morao razmišljati upravo o tome. Tako je, znači sada je njima u 20-ima pravo vrijeme kada otkriju što oni žele i u čemu živaju, da dođu i da onda zaista napreduju iz dana u dan, da žele raditi, žele biti u praksi i to je, ja mislim, jedan od najvećih pluseva Aspire, što od prvog dana kada uđu u cijeli proces obrazovanja da rade već na tržištu rada i da budu spremni nakon dobivanja diplome za ozbiljan posao. I kakva su iskustva, recimo, s vaše strane kad vam dođu tako mladi studenti i kako se pokazuju u tom stvarnom svijetu? Pa jako je lijepo vidjeti kada su agresivni, kada su željni učiti i raditi, kada im nije problem i duže ostati i naučiti nove vještine iz dana u dan. Tako da zaista evo, mogu iz srca preporučiti Aspiru i njihov način rada kao jedan pravi koji priprema nove generacije da cijelom hrvatskom sportu bude bolje. Studij Aspire vrlo brzo je postao popularan među sportašima i bivšim sportašima, pa su tako studentima postajali Blanka Vlašić, Ana i Lucija Zaninović, Igor Štimac, Mario Možnik, Martin Sinković i mnogi drugi. Upravo taj smjer prepoznala je Leona Popović, naša najbolja alpska skijašica, koja će slobodno vrijeme između utrka svjetskog kupa provoditi uz čitanje stručne literature i polaganje ispita. Pa pripremala sam se dosta dobro ovih zadnjih 2 mjeseca. Prije toga sam bila još na rehabilitaciji i oporavku od ozljede koljena.
Tako da sad je krenulo dosta dobro i treniramo stvarno punom snagom, može se reći. Ali mislim da ću prvu utrku svjetskog kupa ipak preskočiti. Ipak želim biti u 100% formi na prvoj utrci. I a skijanje žensko, eto, ja sam, ajmo reći, najbolja trenutno, ali ima par mlađih cura koje me slijede i nadam se da ćemo biti jedan dobar tim. Tvoja disciplina je veleslalom? Tako je, veleslalom, vozim još i kombinacije. Tamo sam isto osvajala dosta bodova u svjetskom kupu, ali to su mi dvije prvobitne discipline. I sad ovo pitanje najvažnije, gdje se i nalazimo, u prostorijama Aspire. Zašto Aspira? Kako si odabrala Aspiru? Pa nisam odmah upisala nikakva studij nakon završene srednje škole. Htjela sam ipak malo razmisliti, promotriti sve opcije. I Aspira mi je odmah zapala za oko, samo prvo je bila sam u Splitu. I onda kad sam vidjela da su otvorili tu u Zagrebu, eto, odlučila sam se. Kako ćeš uspjeti to sve pohvatati, jer znamo da vi skijaši provedete više od 250 dana na snijegu? Pa eto, pružili su široke ruke ekipa sva iz Aspire i rekli su da će mi maksimalno pomoći, tako da se nadam da će to biti bez problema. A semestri se mogu izmjenjivati u Zagrebu i Splitu, dok recimo oni koji igraju u inozemstvu sve rješavaju preko interneta, Skype-a, upravo poput mladog nogometaša koji je odabrao Aspiru. Aspira je baš pravi izbor za mladog sportaša koji se aktivno bavi sportom i uz to želi završiti neki fakultet. I profesori maksimalno izlaze u susret, može se i nagoditi s profesorima da prebaci se ispit za neki drugi dan, za drugi datum. Sve informacije o ispitima, o predavanjima su na internetu i može se polagati preko Skype-a, što je velika prednost. Kad ja završim nakon 3 ili 5 godina fakultet, ja imam sigurnost i u prednosti sam prije nekog sportaša koji o tome razmišlja na kraju svoje karijere, a ja sam ga već završio sad.